Nakon prilično glatke vožnje u dosadašnjem dijelu godine, rujan je donio nešto grbaviji teren za globalne dionice. Kombinacija zabrinutosti oko inflacije, rasta, kamatnih stopa i sve većih rizika u Kini dovela je do narušavanja sentimenta investitora. Pri tome je američki indeks S&P 500 zabilježio najgori rezultat od ožujka 2020. pad od gotovo 5%. Zanimljivo, regionalna tržišta su se uspjela othrvati tom pritisku i mahom uspjela održati u zelenom, uz iznimku Grčke i Slovenije. Naime, upravo regionalna tržišta najveći su dobitnik raspoloživih sredstava kroz EU fondove, pri čemu bi se taj novac trebao preliti u znatno bolje stope rasta gospodarstva nego u godinama prije pandemije. U skladu sa spomenutim trendovima, nastavljamo preferirati cikličke sektore, financija i energije, a vidimo i znatno bolji doprinos turizma u odnosu na prošlu godinu. Slična strategija iskazala je dobar rezultat u dosadašnjem dijelu godine, no uzevši u obzir i dalje povoljne relativne valuacije i dobru makroekonomsku sliku, regija još uvijek izgleda kao segment tržišta s atraktivnim omjerom očekivanog prinosa i rizika. Ipak, dobar rezultat nas čini malo opreznijima, stoga ostavljamo malo povećanu novčanu poziciju kako bismo mogli reagirati u slučaju korekcije.